Protekla 2 tjedna, evo, 2 najveća predizborna takmaca, Kukuriku koalicija i HDZ, predstavili su svoje izborne programe. I jedni i drugi potrudili su se napisati desetke stranica o kojima su satima pričali. No, sudeći prema reakcijama građana i analitičara, programi su puni općih mjesta, fraza i terminologije koja je teško razumljiva običnom biraču, pogotovo onome neopredjeljenom. Zašto te imam kad ne daješ mi ništa? Zašto te imam kad ne čuješ moj glas? Kukuriku simbolizira zoru, simbolizira buđenje. Nećemo jugosferu, nećemo ponavljati greške iz prošlosti. Kad se donesu odluke, onda se to realizira. I to je razlika između nas i ovih jadnika. Ako vi budete čvrsto stali uz mene, radit ću kao hrvatska premijerka i neće meni jedne sekunde zavoljeti prepone. Svakoga dana u nekom gradu, u dvoranama ili na cesti. 2 mjeseca prije izbora, tipična slika. Postoje očigledno hodogrami, moramo otići tamo, vidjeti ovoga, pričati tamo, ali se ta poruka ne osjeća. Ne osjeća se nekako dizanje, dizalica, nekakva energija koja bi trebala kulminirati u zadnjem tjednu kampanje. Poruke bi morale biti jasne svima. A jesu li? Ne pratim apsolutno nijakvu scenu političku u Hrvatskoj. Nije nam apsolutno ništa zanimljivo. Jer kud mi idemo? Recite mi. Je li iko zna kud idemo? Sve što bude bolje nego ovo što je sada. Nudili su nam sad balone u šetnji trenutno. Jedna stranka smo rekli da je beba premala za balone. Toliko našu političku angažiranost. Kada su birači u pitanju ove izbore, obilježit će beskrvnost ili možda malodušnost, smatra Macan. Jer će HDZ nastojati uvući SDP, odnosno Kukuriku koaliciju, u bitku koju oni ne žele prihvatiti. Dakle, bit će stalno neko izazivanje koje neće rezultirati bitkom. A s druge strane, Kukuriku će nastojati ne napraviti nikakvu značajniju grešku. Očito na greškama se ipak uči. Poučeni lošim iskustvom s izbora 2007. ovaj put s preostale 3 stranke Kukuriku koalicija pokušava nametnuti svoj ritam i svoje teme. Oni moraju izvući Hrvatsku iz krize. Da bi izvukli Hrvatsku iz krize, moraju promijeniti mentalitet. Promjena mentaliteta znači promjena puno stvari na koje smo do sad učeni kroz godine. Od beneficija do ugodnog života. No ukidanje beneficija i ugodnog života bez pokrića teško se nadzire iz predstavljenog programa. HDZ s druge strane trenutačno ima problema s vlastitim biračima, pa se isključivo njima i obraćaju. Glasanje za HDZ u ovom trenutku nije društveno poželjan odgovor. I u principu oni rade sve kako bi omogućili svojim biračima da bez problema tu nedjelju kažu ja ipak hoću glasati za HDZ. Kukuriku i HDZ naravno nisu jedine opcije. Vikend je rezerviran za sve koji žele sudjelovati. I oni imaju poruke, samo ih je očito teško sročiti da budu jednostavne i jasne. Ipak nekad sve stane u jednu rečenicu. Osnov naših programa je nastavak onoga što smo i prije 4 godine dogovorili. Treći se trude biti totalno drugčiji od drugih. Umjesto vina i gitara, gitara i mikrofon. Poruka je poslana, o izvedbi neka sudi neka druga struka.